Evo, nećemo slušati do kraja pjesmu jer nama već su u studiju nove gošće koje će vam najaviti mjesec fantastike. Dakle, od 13. rujna do 12. listopada na 7 lokacija održava se festival Mjesec fantastike posvećen znanstvenoj fantastici, fantaziju, umjetnosti i znanosti. Dakle, nije samo sve u fantastici, nego nešto ima i u znanosti. S nama su Nela Durnato, predsjednica udruge Treći zmaj, i Valentina Mišković, tajnica, voditeljica projekta. Dobrodošle. Hvala. Evo, lijepo ovako za kraj da malo u fantastici ostanemo, da nam ovako ostane i kad završi emisija. Dakle, što ćemo sve moći i gdje vidjeti kada nam taj program počinje? Rekli smo 13. Dakle, i vaš događaj u subotu, mnoštvo toga u subotu se može vidjeti, ali vaš kada i gdje? Pa evo, u subotu i mi krećemo i također se nadamo da nas kiša neće potjerati, jer smo pripremili nešto posebno za najmlađe, dakle predškolski i osnovnoškolski uzrast i sve one koji se tako osjećaju. Započinjemo u 10 sati sa posjetom Vili Ružić na Pećinama, gdje ćemo započeti dan Ivane Brlić-Mažuranić, slavne književnice koju želimo promovirati jer je također pisala dijelom fantastiku, zato što se bazirala naravno na slavenskim legendama. I u Vili Ružić ćemo čuti predavanje i o samoj Vili i o Ivani Brlić-Mažuranić. I nakon toga slijedi turističkim autobusom prijevoz do šetnice Šuma Striborova na Biviju, gdje smo organizirali za najmlađe pričanje priča sa tetama pričalicama iz studentskog čitateljskog kluba, koje će biti obučene u Gitu, u Regorča, u Kosjenku, u Malika Tintilinića, tako da će biti program vrlo atraktivan. Ako nas kiša ne potjera. Da, baš sam htjela reći, malo je to nespretno kad je u šumi, ali što ćemo? Da, piše na prognozi da će biti... Da će biti dobro. Evo, oblačno. Svi gledaju tu subotu, tako da nadamo se da ćete pogoditi. Dakle, taj program nam počinje u koliko sati ste rekli da je to u Vila Ružić? U 10 je Vila Ružić, u podne Šuma Striborova. Hoćemo li dalje onda krenuti? Što nas vodi i kamo program? Pa evo, imamo svaki tjedan nešto, svaki tjedan je barem jedno događanje, a ponekad i dva, tako da ćemo imati brojne kreativne radionice za ljude različitog uzrasta. Znači, imat ćemo radionicu slikovnica za djecu koja je više prilagođena mlađem uzrastu, zatim likovna radionica gdje ćemo crtati čudovišta, to mogu doći i malo starije dobi, ne moraju biti djeca. Imat ćemo književnu glazbenu radionicu gdje će ljudi moći doći sa svojom nekom pričom ili pjesmom koja će se zatim moći uglazbiti i snimiti na profesionalnoj opremi u studiju Maraton. Tako da zatim imamo znanstvene radionice koje će voditi studenti sa odjela sveučilišta u Rijeci, znači sa fizike, informatike i biotehnologije. Što će oni raditi? Radit će znanstvene pokuse, naučit će kako raditi sapune i igrat će neke video igre. Znači, uglavnom cijeli dan, dobro, neće biti cijeli dan, ali recimo jedno par sati, znači konkretnih događanja. Osim toga imamo razne natječaje, kvizove, tako da evo na stranici mjesecfantastike.com je cijeli program sa detaljima u koliko sati što počinje, tako da evo ne stignem sad sve ni nabrojati što će zapravo sve biti. Imate li možda težište u tom mjesecu, nešto što vam je možda najvažnije, što bi htjeli sada istaknuti? Pa evo ovo prvo, znači taj dan Ivane Brlić-Mažuranić, to je onako jedno veće događanje na kojem očekujemo veći broj ljudi. I to bi pretpostavljam trebalo se ranije javiti, s obzirom da ipak Vila Ružić ima određen... Ne, sve je dogovoreno, može zaprimiti do 200 ljudi, organizirat će se grupice, može doći koliko god je ljudi zainteresirano. Ja ću napomenuti... Ali se moraju prijaviti negdje prije? Ne, prijave su samo za radionicu slikovnica za djecu preko Stribora i to je isto navedeno na web stranici. I likovni, radionice u Striboru idu na prijavu, sve piše na web stranici, a osim, dakle, prvog događanja koje otvara mjesec fantastike, najvažnije nam je događanje koje zatvara mjesec fantastike, a to je konvencija Fantastike Rikon, koja je ove godine 17. po redu, dakle, jedno dugogodišnje događanje koje Riječka publika prepoznaje. Imat ćemo ove godine posebno, petak i subotu kao i uobičajeno, predavanja, radionice, predstavljanja raznih udruga. Imamo posebne stvari pripreme za ovu godinu. Gdje će biti Rikon? Na Filozofskom fakultetu.
A za nedjelju smo još ostavili još jedan dječji dan, tako da i najmlađi mogu nešto za sebe pronaći na konvenciji fantastike. Nekako veći dio programa je namijenjen djeci, no fantastiku vole i oni stariji, tako da i oni će se naći negdje u tim programima, zar ne? Da, naravno. Evo recimo ljubitelji povijesti će moći na srednjovjekovnom danu uživati u programu koji će održati Riječka udruga oživljene povijesti Odo Sanctiviti. Znači moći će naučiti nešto o povijesti ovih krajeva, o nekakvim, znači o mačevanju, o streličarstvu i tako dalje. Znači moći će i u takvim stvarima uživati. To nema dobne granice. Tako da, evo, također Astronomski centar surađuje, tako da su oni ponudili jednu besplatnu projekciju filma. To će biti 29. ujutro. Tako da, evo, mislim da smo zaista za svaku dobu pronašli nešto što će moći znači za sebe, tako da. Veći dio smo rekli, no nismo rekli tko je organizator. Organizator je udruga 3. Zmaj. Mi smo studentska udruga i svi smo mladi i kreativni i zato želimo sve naše programe namijeniti i mlađima jer vidimo važnost u tome da se djecu usmjerava u znanost i umjetnosti kroz prizmu fantastike koja njih interesira. Jer, nažalost, malo njih se upisuje na kraju na znanstvene studije, pa mislim da je ovo jedan lijepo usmjeravanje kroz zanimljive teme. A mi postojimo od 2005. i 2005. organiziramo i konvenciju Rikon i ovo nam je ove godine prvi mjesec fantastike, to nam je novi projekt, tako da očekujemo veliki uspjeh. Jesmo li što izostavili da nam je važno? Pa evo, htjeli bi se samo zahvaliti znači, Studentskom kulturnom centru i Uredu grada Rijeke koji su sufinancirali ovaj projekt, tako da se sve ove stvari zapravo i mogu dogoditi. Evo, puno im se zahvaljujemo. Dakle, ovih mjesec dana uistinu ste jako puno toga zamislile. Nadam se da će to se tako i odvijati. Vidim da imamo samo neke ulaznice za što se one odnose. To je za konvenciju Rikon, znači svi ovi programi koje smo naveli prije, to je sve besplatno, da. Jedino za radionice se treba prijaviti unaprijed pošto je ograničen broj, ali sve ostalo je besplatno. A konvencija Rikon, znači traje 3 dana, s tim da je za prva 2 dana, petak i subotu, je ulaznica 40 kuna, to je vikend ulaznica, a za dječji dan je ulaznica besplatna, znači to je nedjelja. Tako da, evo... Nekako ja već vidim da će doći i roditelji sa djecom, djecu staviti na radionice, otići poslušati nešto drugo što bude njima interesantno. Niša, hvala vam lijepo i želim uspješan rad i da vam se sve ovako ostvari kako ste si zamislili, da iduće godine se vidimo ovdje i najavljujemo drugi mjesec fantastike, to je bilo prekrasno, zar ne? Hvala vam puno što ste nas ugostili. Evo, malo po malo sa zanimljivim temama. Ja se nadam da smo vam proširili vidike što sve možete raditi od petka pa i cijelu subotu na razna mjesta možete ići. Mi se vidimo ponovo iduće srijede, no s vama nakon Planeta Ri imate još mnoštvo zanimljivih stvari vidjeti na programu kanala Ri. Doviđenja.